Hare Krishna, dobrodošli, srdačno dobrodošlica svima. Hvala vam što ste odvojili svoje dragocjeno vrijeme za proslavu ovog velikog festivala Govardhan Puja večeras. Kao što smo već imali prilike čuti od MC-a, Master of Ceremony, uspješno smo završili jednu veliku kampanju pod naslovom Interliber, projekt dijeljenja knjiga, Šila Prabhupadinih knjiga, na velikom međunarodnom sajmu knjiga Interliber, koji je stvarno, vjerujem, najveći sajam takve vrste u regiji. Prošlogodišnja statistika kaže da je procirkuliralo oko 100.000 ljudi, vjerojatno više od 100.000 ljudi prema nekim procjenama. Pretpostavljamo da je tako bilo i ove godine ili slično. I prošle godine smo uspjeli, zahvaljujući velikoj potpori svih bhakta, podijeliti oko 1300 transcendentalnih knjiga Šrila Prabhupada. Ove godine je to bilo 2036 otprilike, što je oko 50% više nego prošle godine. Znači, nije baš double it, kao što bi Šrila Prabhupada nekada znao reći, ali je barem 50% više. I ovom prilikom se zahvaljujemo svima koji su dali svoj dragocjeni doprinos za taj sajam knjiga, pokrivajući troškove sudjelovanja na njemu, sudjelujući na samom štandu u dijeljenju knjiga. To je jako veliki poduhvat. Nekako za ilustraciju, 2036, recimo 6 dana u tjednu, koliko bi to bilo? 300 i nešto, recimo, knjiga dnevno. To je otprilike, to zna biti onako nekakav naš tjedni rezultat, otprilike. Ovisno o tjednu, neki tjedni su bolji, neki tjedni su malo slabiji, no to otprilike zna biti tjedni rezultat kad inače idemo van po ulicama Zagreba. Znači, tjedni rezultat je postao dnevni rezultat na Interliberu i zato vam svima srdačno hvala. To je jedna velika jagija i govoreći o jagijama, odnosno kad se već dotičemo jagi, danas ćemo govoriti o nekim jagijama, o Govardhan jagi, odnosno jagi koju su pripremali prvo brahmane, gdje su dičaci bastiri došli prositi milostinju, pa se nisu baš najbolje proveli. Onda u jednoj drugoj jagi koju su upriličili stanovnici Vrindavane pod vodstvom Nanda Maharadže, u pokušaju da obožavaju Indru, ta jagija je spriječena, Krišna je spriječio i preusmjerio svu tu ceremoniju na obožavanje brda Govardhan. Tako da Krišna radi jako mnogo stvari u isto vrijeme, po tome je poznati. Nekad nije lako točno dopreti do toga što je to sve Krišna ostvario, koje je to sve svrhe Krišna ostvario odjednom. Tako da zanimljivo da samo poglavlje obožavanje brda Govardhane u Krišnobuku, odnosno u knjizi o Krišni, 10. pjevanju Šrimad Bhagavatama, nije toliko dugačko. No postoji i priča prije toga i priča nakon toga. Priča prije toga počinje, sad možemo reći da možda počinje mnogo prije toga, no mi ćemo se ovdje ograničiti na poglavlju koje nosi naslov oslobođenje žena brahmana koje su vršili žrtvovanje. Znači, to je poglavlje prije i onda nakon toga ide obožavanje brda Govardhane, onda ide potop u Vrindavani. Nakon toga razgovor, interesantan razgovor između Krišnih bhakta u Vrindavani, gdje slave Krišnu, dive se Krišnoj veličini. I nakon toga Indrina molitve i nekako ćemo pokušati složiti nekakav kolaž od toga, nekakav smisleni kolaž. Jel? I kao uvod u to ćemo pročitati jednu strofu iz ni više ni manje nego Bhagavad Gita, koja je ovdje također jedna od izložbenih ukrasa i možemo reći reklama na Interliberu. Malo veća Bhagavad Gita i puno veća Bhagavad Gita koje su mamili pažnju pohađatelja sajma na Bhagavad Gitu zajedno sa jumbo plakatom koji smo također imali. Dakle, ovako, to je 18.55 Bhagavad Gita,
18. poglavlje nosi naslov Zaključak savršenstvo odricanja i strofa 55. Bhaktya mam abhijanati yavanyaschasmi tatvatah tato mam tatvato gyatva višate tadanantaram. Osoba me može spoznati kao svevišnju božansku osobu samo predanim služenjem. Kad zahvaljujući takvoj predanosti postane potpuno svjesna mene, može ući u Božje carstvo, smisao Šila Prabhupade. Svevišnja božanska osoba Krišna i njegove potpune ekspanzije ne mogu se shvatiti umnom spekulacijom. Osobe koje nisu bhakte ne mogu ih shvatiti. Ako netko želi shvatiti svevišnju božansku osobu, mora se posvetiti čistom predanom služenju pod vodstvom čistog bhakte. Inače će istina o svevišnjoj božanskoj osobi uvijek ostati skrivena. Kao što je bilo rečeno u 25. strofi 7. poglavlja, Naham prakasha sarvasya, Bog se ne otkriva svakome. Nitko ne može shvatiti Boga samom učenošću ili umnom spekulacijom. Samo onaj tko postupa svjesno Krišne i predano služi, može shvatiti tko je Krišna. Sveučilišne diplome ne mogu mu pomoći. Onaj tko je potpuno upućen u nauku o Krišni postaje dostan ulaska u duhovno carstvo, Krišnino prebivalište. Postati Brahman ne znači izgubiti svoju osobnost. Predano služenje postoji i sve dok postoji predano služenje moraju postojati Bog, Bhakta i proces predanog služenja. Tako se znanje nikada ne gubi, čak ni nakon oslobođenja. Oslobođenje podrazumijeva oslobađanje od materijalnog shvaćanja života. U duhovnom životu postoji ista razlika, ista osobnost, ali u čistoj svjesnosti Krišne. Ne bismo trebali pogrešno misliti da riječ višate ulazi u mene podržava monističku teoriju prema kojoj se živo biće stapa s neosobnim brahmanom. Ne. Ne. Višate znači da kao osoba može ući u prebivalište svevišnjeg gospodina kako bi se družila s njim i služila ga. Naprimjer, zelena ptica ulazi u krošnju zelenog drveta ne da bi se stopila s drvetom, već da bi uživala u plodovima drveta. Impersonalisti obično navode primjer rijeke koja se uljeva u ocean i stapa s njim. To može biti izvor sreće za impersonaliste, ali personalisti zadržavaju svoju osobnost poput vodene životinje u oceanu. Ako zaronimo duboko u ocean, naći ćemo mnogo živih bića. Nije dovoljno upoznati samo površinu oceana. Moramo imati potpuno znanje o vodenim bićima koje žive u dubinama oceana. Zahvaljujući čistom predanom služenju, Bhakta može istinski shvatiti transcendentalne odlike i obilje svevišnjeg gospodina. U 11. poglavlju bilo je rečeno da se ona mogu shvatiti samo predanim služenjem. To je ovdje potvrđeno. Predanim služenjem osoba može shvatiti svevišnjeg gospodina i ući u njegovo carstvo. Nakon što dostigne Brahma Bhuta razinu oslobođenja od materijalnih shvaćanja, počinje predano služiti slušajući o gospodinu. Slušajući o svevišnjoj božanskoj osobi, samim tim dostiže Brahma Bhuta razinu postojanja i oslobađa se materijalnih nečistoća, pohlepe i požude za osjetilnim uživanjem. S iščezavanjem požude i želje iz srca, Bhakta postaje sve više privržen služenju gospodina. Zahvaljujući takvoj privrženosti, biva oslobođen materijalnih nečistoća. U tom stanju života može shvatiti svevišnjega gospodina. To je također izjava Šrimad Bhagavatama. Nakon oslobođenja procese transcendentalnog služenja, bhakti nastavlja. Vedanta Sutra to potvrđuje. Aprajanat tatrapi hi drishtam. To znači da se nakon oslobođenja proces predanog služenja nastavlja. U Šrimad Bhagavatamu pravo je oslobođenje živoga bića utemeljeno na predanosti, definirano kao ponovno stjecanje vlastitog identiteta, vlastitog prirodnog položaja. Taj je prirodni položaj već bio objašnjen. Svako je živo biće odvojeni djelić svevišnjeg gospodina, zato je njegov prirodni položaj služenje. Nakon oslobođenja to služenje nikad ne prestaje. Pravo oslobođenje je oslobođenje od pogrešnih životnih shvaćanja. Omagyana timirandhasya gyananjana shalakaya chakshur unmilitamyena tasmai shri gurave namaha namo vishnu padaya krishna prishta bhutale shrimate bhakti vikasa samniti namine namo vishnu padaya krishna prishta bhutale
Šrimate Bhakti Vedanta Svamiti Namine Namaste Sarasvati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shunyavadi Paschatyati Shatarine Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shivasari Gora Bhakta Vrinda Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Dakle, u prekrasnom dijelu Krišna Buka, odnosno knjizi o Krišni, postoje nekoliko poglavlja koje su nekako važni ili možemo reći dosta relevantni za večeras, a to je, kao što smo već spominjali, oslobođenje žena brahmana koji su radili žrtvovanje, obožavanje brda govardan, potop uvrindavani, razgovor između Krišni i Bhakta i Indrine molitve koje je uputio Krišni nakon što je shvatio da je grdno pogriješio. I sada neke od poanti koje možemo pronaći u samoj knjizi o Krišni, koje su istaknute kao nešto što se pokušava, što Krišna pokušava istaknuti u tim poglavljima, jest činjenica da je obožavanje Krišne jedina dužnost svakog živog bića, odnosno možemo reći možda voljeti Krišnu, voljeti svevišnju božansku osobu, dužnost je svakog živog bića. I sada ta riječ dužnost možda može zvučati malo nezgodno, no u početku možemo reći da je to dužnost, jel? Nekako ta ljubav počinje sa razine dužnosti, osoba shvaća da je to njezin prirodni položaj, onda kad postepeno ta ljubav prema svevišnjem procvate, kad izraste u svojoj punini, onda to prestaje biti dužnost i postaje neutaživa želja, plamteća želja u srcu koja spaljuje u pepeo sve ostale želje, jel? Poput blistavog sunca koje spaljuje svojom snagom topline, jel? Sve oko sebe. Tako da cilj Veda, cilj svih Veda je u konačnici da dovede svako živo biće do te točke. Jel? Da se preda Bogu, da posveti svoj život ljubavi za Boga i da shvati kroz to da je to zapravo u najboljem samointeresu svakoga. Jel? Da je to svačiji interes, najbolji samointeres, jel? Da se posveti ljubavnom služenju svevišnjega. Jel? U ovome svijetu služenje, služiti uglavnom nitko ne voli. Međutim, možemo vidjeti da ono što se događa je da živa bića bivaju prisiljena na služenje. Jel? Imamo ovo tijelo koje treba hraniti, koje treba kupati, koje treba odmarati, koje treba raditi brojne druge stvari. Imamo svoje obiteljske članove koji od nas očekuju nešto. Ponekad možda i ne, no vrlo često očekuju nešto. Onda imamo razne druge članove društva, poput šefova na poslu, poput poslodavca, poput tržišta rada, poput raznih drugih stvari, države, koji svi imaju određena očekivanja, određena potraživanja u ovome svijetu. I osoba kako, kad se rodi, onda polako se upoznaje sa tim potraživanjima, ali što to zapravo svi oko nas, od nas žele. I to je realnost, da živo biće u svakom trenutku služi. Jel? Mi i sva druga živa bića smo stalno zaokupljeni služenjem svojeg tijela, tijela drugih, društva, nacije, razno raznih individua u ovome svijetu. I to sve nekako sugerira, jel, to je nekako, možemo reći, poruka koja je ugrađena u ovaj svijet. Subliminalna poruka da je prirodni položaj svakog živog bića služenje. Jel. I to služenje se može odvijati dobrovoljno i pritom možemo biti u tako velikom zanosu i osjećati tako veliko zadovoljstvo da je to nevjerojatno u slučaju kad služimo, kad djelujemo iz ljubavi prema svevišnjem gospodinu. Ili to služenje može biti prisilno u ovome svijetu. Živa bića žele uživati, no u konačnici su prisiljena na službu. Prisiljena su isporučivati razno razne proizvode raznim članovima društva. I stoga Krišna, kako bi poučio sva živa bića u ovome svijetu, onda odigrava čudesne zabave kako bi istaknuo različite poante.
I ono što je Krišna želio učiniti kroz seriju ovih poglavlja, svojih zabava, ima mnogo, ima mnogo poanti, no one poante koje su istaknute su upravo te da je jedina dužnost svakog živog bića da voli svevišnjeg gospodina, i da svoje utočište ne mora tražiti nigdje drugdje. U ovom slučaju su bili spomenuti polubogovi, viša živa bića u ovome svijetu, no to pravilo vrijedi i za sve drugo. U konačnici, ona osoba koja je zaista predana svevišnjem gospodinu, ona ne traži utočište ni u kojem drugom živom biću u ovome svijetu, bilo da su to polubogovi, bilo da su to životinje, druga ljudska bića, već traži utočište, svoje utočište isključivo u Krišni. I ono što Krišna čini, poučava mnoge osobe. Jedna od tih osoba koja je dobila lekciju je također i Indra, veliki Krišnin bhakta, polubog sa viših planetarnih sustava, koji je postao ponosan zbog svog obilja i koji je u konačnici pokušao što? Uništiti Krišnino prebivalište, uništiti samo Krišnu, uništiti sve one koji su povezani s Krišnom. I tako, da krenemo od početka, je prva epizoda tog kolaža je žene Brahmana koje dostižu Krišino osobno društvo, kako to poglavlje počinje. Počinje s tim da su dječaci pastiri zajedno s Krišnom provodili svoje vrijeme veselo u šumarcima Vrindavane i da su nakon što su osjetili glad prišli Krišni i izrazili svoju potrebu. Dragi Krišna, mi smo gladni, daj nam nešto za jesti. Onda je Krišna uputio te svoje prijatelje, dječake pastire, da se obrate obližnjim brahmanama, odnosno velikim svećenicima, intelektualcima koji su pripremali jednu veliku kompliciranu ceremoniju i potraže hranu od njih. I što se dogodilo? Dječaci pastiri su otišli tražiti hranu i koji je bio ishod? Ishod je bio da su kompletno ignorirani. Brahmane koji su radili nešto što je jako važno, radili su veliku žrtvenu ceremoniju koja prema ovome što smo čitali ranije i prema zaključku Bhagavad Gita, svrha svih ceremonija, religijskih ceremonija, u konačnici zadovoljiti Svevišnjeg. Međutim, kada je Svevišnji došao tražiti nešto, odnosno kada je Svevišnji poslao svoje prijatelje da dođu tražiti nešto, brahmane su imale pametnijeg posla. I onda, ne da su rekli ne, nego su ih kompletno ignorirali. To je jako zanimljivo. Jedna stvar je kad vas netko odbije, druga stvar je kad se pravi da uopće ne postojite. To je, kaže se, jedna od jako velikih knedli teških za progutati, kad vas netko ignorira u potpunosti. Ne znam jeste li ikada bili u situaciji da vas ljudi ignoriraju. Ponekad kad pokušavamo dijeliti knjige Šrila Prabhupada, onda nas ljudi također ignoriraju. Jedno kad neko kaže ne ljubazno, drugo je kad netko kaže ne malo manje ljubazno, treće je kad je jako neljubazan, a četvrto je kad gleda kroz vas i pravi se da ne postojite. I vrlo često ta reakcija je jedna od onih najbolnijih, kad vas netko uopće ne doživljava, kao da gleda kroz vas. I to je ono što se dogodilo dječacima pastirima. I onda su se oni razočarani vratili do Krišne i opisali su što se dogodilo. Došli smo tražiti hranu od brahmana, velikih intelektualaca koji bi trebali poznavati svrhu svih vedskih spisa. Sam taj brahman, koji je brahmana, brahmana je onaj ko razumije brahman, vrhovni brahman je Krišna. Prema tome, zadovoljiti Krišnu smisao je svih vedskih ceremonija. No, Krišna je zatražio hranu i brahmane su to veličanstveno odbili u velikom stilu, ignorirajući Krišnine prijatelje. I onda je Krišna uputio dječake pastire da odu do žena tih istih brahmana, do njihovih supruga koje su im pomagale u žrtvovanju. I te supruge su bile veoma kvalificirane. Posjedovale su kvalifikaciju koja se opisuje u ovom stihu. Bhaktya mam abhijana ti javan jas časmi tat pataha tato mam tat patog ja dva viša te tad anantaram. Osoba me može spoznati kao svevišnju božansku osobu samo predanim služenjem. Kada zahvaljujući takvoj predanosti postane potpuno svjesna mene, može ući u Božje carstvo. Drugim riječima, te žene su bile baktine, veliki bakte,
oni koji vole Kršnu. Jel? I kada su dječaci pastiri došli do njih i zatražili malu pomoć, evo Kršna i Balaram su tu, oni su gladni, oni su odmah ostavili sve što su radili, spakirali su sve što su mogli spakirati u kući i potrčali, ostavljajući sve, potrčali prema Kršni. Jel? Iako su ih vlastiti članovi obitelji pokušavali spriječiti u tome, nisu uspjeli. Jel? I one su s velikim zadovoljstvom donijele sve svoje ponude Krišni. I tu nastaje jedna onda dramatična scena gdje se one susreću s Krišnom, gdje ga doslovno upijaju kroz oči i grle ga u dubini svog srca, jel, iz ljubavi, nakon što su mu donijele svu tu hranu. Jel. I što se onda događa? Jedan veliki preokret, jel, kao što to obično bio u Krišnim zabavama. Krišna kaže, jel, to je lijepo, hvala, sad možete ići doma. Sad se vratite se nazad, jel? Kao što to Krišna obično radi. Jel? Dođemo tik do Krišne, onda nas Krišna pošalje nazad kući. I one su bile jako zatečene time. Jel? Kako sad? Jel? Mi smo ostavili sve, odbili smo slušati svoje nadređene i došli smo ovdje, prekinuli smo sve što smo radile, došli smo ovdje, donijeli smo ti ponude i sad nas ti šalješ doma, kako će to izgledati, jel? Zamislite, pobjegnete od kuće, iako vas svi pokušavaju spriječiti, i odete i onda vas nema neko vrijeme, onda se vratite, kao da se ništa nije dogodilo. Međutim, Krišna ih je ohrabrio da bit će sve u redu, jel? Bit će sve u redu, ne morate se ništa brinuti, oni koji su uzeli utočište svevišnje božanske osobe nemaju nikakvih briga, jel? I ne morate se brinuti da će vas se vaši članovi obitelji odreći ili da će vam učiniti išta. Nažal, jednostavno se vratite i vidjet ćete. I zaista to se dogodilo. One kad su se vratile, Brahmane, njihovi muževi, njihovi članovi obitelji su bili zatečeni jednom drugom situacijom. To je da su shvatili su da su učinili veliku pogrešku. Sve ono što oni rade po njihovom zanimanju, kao Brahmane, po definiciji ima za cilj, nekakav konačni cilj, zadovoljiti Svevišnjeg. I kad je Svevišnji, kad se pružila prilika, kad je prilika pokucala na vrata, Svevišnji je ispružio ruku, evo, ako želite učiniti nešto za mene, evo, samo trebate dati malo hrane. Oni su to veličanstveno odbili. I onda su se pokajali. Pokajali su se zbog tog svog čina. I opisano je da su željeli nakon toga otići i odati Krišni poštovanje. Željeli su vidjeti Krišnu, međutim nisu mogli. Nisu se usudili. Zašto? O tome malo kasnije. I onda s te jagje, sa tog žrtvenog obreda, situacija se seli na drugu jagju. Sad Krišna dolazi do svog oca, Nanda Maharadža, i opet vidi opet nekakva jagija ovdje sad. Nanda Maharadž, njegov Krišin otac, sprema nekakvu jagiju, nekakvu ceremoniju i raspituje se: dragi oče, čemu sve ovo? Što se tu sada radi? I onda Krišna također, njegov otac u početku blago ignorira, jel, dijete, raspituje se sad, dijete znatiželjno, ko će sad tebi sve objašnjavati? Jel? Što tu odrasli rade, važne stvari koje odrasli rade. Međutim, Krišna inzistira na objašnjenju i onda Nanda Maharadž objašnjava da mi smo zemljoposjednici, posjedujemo velik broj krava, bavimo se zemljoradnjom i ovisimo o svojem, naš prosperitet ovisi u velikoj mjeri o kiši. I sada tako stoji, jel, u vedskim spisima da osoba da bi mogla živjeti mirno u ovome svijetu mora prepoznati autoritet Svevišnjeg, prepoznajući autoritet njegovih ministara, jel, polubogova. I onda mi sad tu pripremamo nekakvu ceremoniju da bismo zadovoljili Indru, koji je zadužen za taj department, za taj odjeljak u Krišnoj kozmičkoj vladi, jel, za opskrbu vodom, kako ne bismo bili u oskudici. I onda Krišna, budući da je htio isporučiti još jednu lekciju samom Indri, jel, naučiti ga uništiti njegov lažan ponos, jel, Indra je postao ponosan na svoj položaj velikog upravitelja, kozmičkog upravitelja, i malo se zaboravio ono što bismo rekli, što se često događa ljudima, jel, možemo samo vidjeti
Postoje mnogi ljudi u ovome svijetu koji su pod utjecajem svog bogatstva, svoje moći, svoje slave, toliko uhvatili cijeli svijet u svoje dlanove, u svoje šake, da smatraju da su nepobjedivi, da smatraju da su vrhovni. Što tek reći o onima koji posjeduju moć koja je neusporedivo veća od toga, kao što je moć polubogova. I onda je Krišna rekao Nandi Maharadži, ne morate nuditi ništa Indri, jel, tko je taj Indra? Jel? I zanimljivo, Krišna u tom dijelu svojih zabava, izgovarajući ateističke argumente, odvraća Nanda Maharadžu, svog oca, od obožavanja Indre i kaže, e, sad sve to što ste pripremili, to je jako dobro, sad ćemo to samo iskoristiti za obožavanje brda, Govardane. Jel? I onda Nanda Maharadž rekao, pa dobro, prvo ćemo mi završiti to što smo počeli, obožavat ćemo Indru, onda ćemo poslije to tvoje brdo koje je tebi toliko drago. Ali međutim, Krišna rekao, ne, nećemo poslije, nego ćemo odmah baš s tim, to što je bilo spremljeno za Indru, to ćemo sad iskoristiti za brdo. Za brdo Govardanu. I naravno, Krišna je jako uvjerljiv. Krišna je najuvjerljivija osoba koja postoji i uspio uvjeriti Nanda Maharadžu da to učini. Onda ostatak tog poglavlja opisuje što se događalo, kako je Nanda Maharadž priredio veliku ceremoniju obožavanja brda Govardane. Slavili su krave koje su Krišni jako drage, bramane i brdo, Krišno brdo, brdo Govardanu. I ono što se događa nakon toga, nakon što su se svi razišli, nakon što su pastiri otišli svojim kućama, onda je epizoda broj 3, a to je potop u Vrindavan, kada je Indra shvatio da na račun tog malog, kako stoji u knjizi o Krišni, talkative child, kako se to kaže, brbljavog, malog brbljavog djeteta, Krišna, Indra nije dobio ono što mu je bilo namijenjeno, već su ti pastiri na neki način odlučili poslušati malo dijete i obožavati nekakvo brdo sa istim tim sastojcima koji su bili namijenjeni za njega. Onda je postao jako ljut. I ono što se tada događa, Indra uzvraća udarac. A to je što? To je veliki potop. Uvrijedili ste me sad, ne da ću vas kazniti, nego ću vas uništiti. Uništit ću vas do kraja. Sve ćemo potopiti, sve ćemo uništiti. Jako dramatična scena, jako velik izljev gnjeva, izljev bijesa. I onda ta scena traje 6 dana. I nakon toga ono što nastupa jest kada je Indra shvatio da ne može potopiti, da ne može nauditi Krišni, da ne može nauditi Krišnim pratiocima, zato što je Krišna podigao brdo Govardano, opisano je kao što malo dijete diže gljivu sa poda. Tako je Krišna podigao veliko brdo i pružio utočište svim stanovnicima Vrindavane koji su se smjestili lijepo ispod brda koje je poslužilo kao veliki kišobran. I ta kiša je padala i padala i padala i padala. Onda nakon tjedan dana kada je Indra shvatio da od toga nema ništa, onda je kako se to kaže, kad dođe ta spoznaja, pogriješili smo, napravili smo veliku pogrešku, pokajao se radi toga i zaustavio je potop, zaustavio je cijelo nevrijeme i odlazi Krišni uputiti molitve. I sad u međuvremenu, dok se to odvijalo, dok Indra nije došao, onda Krišnini bakte u jednom poglavlju koje nosi naslov čudesni Krišna, čudesni Krišna, ne užasni Krišna, to je na češkom, čudesni Krišna. Dive se Krišnim raznim djelatnostima, kako Krišna diže brdo Govardanu, kako spašava sve stanovnike Vrindavana od velikog potopa, kako savladava brojne druge velike nepogode koje su se dogodile u Vrindavani i pitaju se, tko je to taj Krišna? I zanimljivo, svaki put kada se tako nešto dešava, onda svi ti starovnici Vrindavane misli, pa Krišna jednostavno mora da je bio jako pobožan prije i onda ga sama svevišnja božanska osoba Narajana ga štiti od svega lošeg.
jednostavno toliko vole Krišnu da ta percepcija da ispred njih stoji sam izvor sve kreacije, jednostavno više tome više nema mjesta. Jel? Premazani pomošću ljubavi, njihove oči vide malog dječaka koji je najslađi, najdivniji predmet ljubavi u cijeloj kreaciji. I onda nakon tog poglavlja, nakon što Krišni i Bhakte razgovaraju o Krišni, onda Indra dolazi, piše na usamljenom mjestu, dolazi pred Krišnu i upućuje svoje isprike, upućuje svoje molitve, konstatira da je pogriješio, da je počinio veliku uvredu i moli Krišnu da mu oprosti, zato što je on poput oca koji može oprostiti sve uvrede svom djetetu koje je malo, koje je nestašno, koje ne razumije kako stvari zaista stoje. Zato ga moli ga za oprost. Jel? I što se sad ovdje sve događa? Jel? U ovo što smo čitali na početku, ova strofa iz Bhagavad Gita, govori o tome kako da bi osoba shvatila svevišnju božansku osobu potrebna je jedna kvalifikacija. Jel? Koja je to kvalifikacija? To je bhakti, odnosno ljubav. Jel? Bog ne želi toliko da ga se razumije ili da ga se poštuje, iako je to na neki način, možemo reći, dio ljubavi, već želi ono što Bog želi, što mu je drago, jest kad ga netko voli. Jel? Svi mi volimo kad nas netko voli. I u vedskim spisima je opisano da ta sklonost, ta želja da budemo voljeni, jel, dolazi od vrhovnog izvora sve kreacije, to je Krišna. Jel? Krišna također voli kad ga drugi vole. Međutim, ono što se događa kad svi vole Krišnu, onda cijeli svijet funkcionira jako skladno, zato što postoji središte, postoji jedinstveni centar svih zbivanja, sve ljubavi, sva ljubav je usmjerena prema Krišni. I onda ono što je rezultat toga jest mir, blagostanje, veliki zanos, velika avantura iz dana u dan. Svaki korak je pjesma, svaki korak je ples. Jel? Ono što se događa u ovome svijetu jest, jel, što je ovaj svijet. Ovaj svijet je prilika da ne volimo Krišnu, odnosno da ne volimo, kako god zvali Boga, jel, svevišnju božansku osobu, već da pokušamo razne druge opcije. Jel? To je u biti, na neki način možemo reći, što je ovaj materijalni svijet. Jel? To je predstava, pozornica za one koji žele opciju B. A opcija je B, sve ono što se nudi u ovome svijetu. Sve osim voljenja, djelovanja iz ljubavi prema svevišnjem gospodinu. I zato, budući da ne postoji taj jedinstveni centar sve ljubavi, onda postoji nesloga, postoji neslaganje, postoje sukobi, postoje oskudice, postoje ratovi, postoji zavist, postoji taj fenomen natjecanja za resurse u ovome svijetu. Tko će upravljati čime, tko će dominirati kime. Spominje se ljubav tu negdje između redova, no ono što ta ljubav u konačnici je, jest prerušena požuda. Jel? Što je požuda? Požuda je svaka želja za osobnim zadovoljstvom, jel? Za pokušavanjem ispunjenja nekakvih svojih vlastitih ciljeva, potreba i tako dalje. I u tom svijetu onda svi pokušavaju uživati u nečemu i ono što se događa je, kao što smo ranije spomenuli, svi zapravo bivaju prisiljeni služiti. Jel? Iako to ne žele, to im nije konačni smisao njihovog djelovanja, ali bivaju prisiljeni na službu vlastitom tijelu, na službu tijelima drugih i tako dalje. I onda, nakon nekog vremena, osobi malo bude dosta toga i onda se počne pitati, jel, zašto? Jel, zašto to tako funkcionira? I u konačnici, jel, ono što kaže vedski spisi, onda osoba Bahunam Janmanamante Gyanavan Manprapadjati Vasudeva Saravmiti Isa Mahatma Sudurulba. Nakon mnogo, mnogo raznih pokušaja u ovome svijetu, pokušavanja svega i svačega i izbjegavanja ovog tu, Bhaktya Mam Abhijanati, izbjegavanja toga voljenja svevišnjeg, onda osoba polako dođe do tog zaključka, pa nema baš ovdje nečega što je vrijedno spomena. Jel? I onda ta opcija postane onako interesantna. Pa da, zašto ne bi to probao? Jel? Onda osoba sreće duhovnog učitelja milošću Krišne i
milošću Krišne da sreće duhovnog učitelja i upoznaje se sa duhovnim znanjem i pruža mu se prilika da konačno pokuša učiniti nešto drugo. Jel? Umjesto toga da pokuša voljeti sebe, da pokuša voljeti svoju obitelj, da pokuša voljeti svoju naciju, svoj kontinent, svoj planet, svoju vrstu, svoje ovo, svoje ono, pruža mu se prilika da usmjeri svoj pokušaj služenja prema onome koje je vrhovni objekt svjačije ljubavi, a to je Krišna, jel? Ili Svevišnji. I ono što se događalo u ovim raznim epizodama jest nekako slika toga kakva je situacija onih koji zaista vole Krišnu svim svojim srcem, a kakva je situacija s onima koji ne vole Krišnu ili s onima koji ga vole, ali ga vole djelomično, jel? I u svojem srcu još uvijek zadržavaju nekakve materijalne aspiracije, materijalne čežnje. Jel? Što se dogodilo u ovoj prvoj epizodi? Žene Brahmana su odmah pohitale pružiti Krišni ono što je tražio, zato što su bile baktine, posjedovale su tu ljubav prema Krišni. No Brahmane, odnosno njihovi muževi, to nisu bili spremni činiti. Zapravo, prvo su ignorirali Krišnu. Onda kad su vidjeli, kad su se gopije vratile, kad su se njihove žene, supruge vratile od Krišne i kad su shvatili da su pogriješili, onda su uvidjeli, svrh smisao svih vedskih obreda je zadovoljiti Krišnu. Krišna je bio tu, odnosno nije bio on osobno, bili su njegovi prijatelji. Imali smo priliku nešto dati Krišni, mi smo ga ignorirali. I kajali su se zbog toga i poželjali su otići Krišni, odati mu poštovanje, uzeti njegovo utočište, na neki način uvažiti tu činjenicu da su njihove žene, supruge postupile ispravno, da oni nisu. Međutim, što stoji? Evo, zanimljiva stvar, kaže. Željeli su mu odati poštovanje, no nisu mogli zbog straha od Kamse, evo, od demona Krišnog neprijatelja. I ono što dalje stoji u knjizi o Krišni, osoba koja nije pročišćena od materijalnih sklonosti, jel, tu su bili ti Brahmane, neće se moći predati Svevišnjem. Jel. Postoji taj strah u srcu, postoji zadrška u srcu. Šišigorani taj kiđaj. I kada ključni trenutak dođe, kada se prilika pruži, nešto nas zaustavi u tom ključnom trenutku. Jel. To je ono što se dogodilo Brahmanama. Jel. Imali su priliku napraviti isto ono što su napravile njihove supruge. I one se nisu bojale, iako su u ženskim tijelima, nisu se bojale ostaviti sve i jednostavno potrčati prema Krišni. Zašto? Zato što u tom srcu ne postoji više nikakva želja za materijalnim uživanjem, jer ne postoje nikakve materijalne vezanosti. I onda kad se prilika pruži, sve ostalo jednostavno nestaje iz vidokruga. Osoba je jednostavno jedno usmjereno hita prema Krišni. Ja. Iako su postali svjesni položaja Svevišnjeg, zbog materijalnih vezanosti su okljevali. Nisu mogli predati se Krišni, nisu mogli doći do Krišne. Ono što se dogodilo u sljedećoj epizodi, obožavanja brda Govardane i nakon toga potopa, što se dogodilo. Indra, koji je također Krišnin veliki bhakta, ne bi mogao biti na tom položaju da nije. Zbog iste, možemo reći, bolesti, postao je ponosan, postao je zavidan na Krišnu, što to malo dijete sad tamo radi. Uzima mi moj dio od žrtvene ponude. Jel? I što je reakcija? Gnjev, bijes. Jel? I to kakav gnjev? Jel? Gnjev kozmičkih razmjera. Jel? Gnjev kozmičkih razmjera. Uništi sve, potopi sve. Oni su meni uzeli ono što meni pripada. Opet ista poanta. Osoba koja nije potpunosti čista u svojoj bhakti, u određenom trenutku nailazi na prepreku. Ta prepreka može biti malo blaže prirode, da nećemo moći nastaviti služiti Krišnu, nećemo moći nastaviti sa svojim predanim služenjem, nećemo moći iskoristiti tu priliku ili može postati puno ekstremnija, kao što je u ovom slučaju, slučaj Indre. Jel? Javlja se bijes, javlja se ljutnja. Jel? Tako da, jedna od
važnih poanti koja se može iščitati iz svih tih poglavlja jest upravo to da bi osoba zaista u konačnici kušala tu draž služenja Krišne i susreta sa Krišnom, osoba se mora u potpunosti očistiti od svih materijalnih sklonosti i onda proporcionalno tome koliko je srce čisto, toliko osoba može kušati zaista tu draž djelovanja iz ljubavi prema svevišnjem služenjem svevišnjeg. I onda ono što stoji u tim svim divnim knjigama postaje sve više i više stvarnost, iskustvena stvarnost. Rađa vidya, rađa guhyam, pavitram idam utamam, pratyaksha avagamam dharmyam susukam kartum avyayam. Postaje pratyaksha, neposredno iskustvo. Taj poznati primjer tegle meda, koju kad, da bismo ga kušali, moramo otvoriti teglu meda i gurnuti ruku unutra. I slično tome, svjesnost Krišne je vrlo jednostavno. Kaže se, osoba samo mora voljeti Krišnu, samo mora odustati od pokušaja uživanja u ovome svijetu postepeno i mora posvetiti svoje srce u potpunosti Krišnu. I dok god se ne dogodi to potpuno pročišćenje, onda se događa ovakve situacije, događaju se blokovi, događaju se gafovi, možemo tako reći, ili događaju se ono što mi možda zovemo kolokvijalno space autovi. Kad netko odspacira nešto, jednostavno nismo bili pažljivi. Tako da ovom povodom ovog festivala jedna od molitvi koju možda možemo uputiti Krišni jest da nam pruži snagu da idemo naprijed u svojem predanom služenju, u svojoj praksi svjesnosti Krišne i da srce zaista postane u potpunosti čisto kako bismo mogli kušati nektar svjesnosti Krišne. Hare Krišna, vrijeme je isteklo. Hvala vam svima na pozornosti. Sada je gora areti. Hare Krišna.